Za one koji me ne poznaju, ja sam Klementina Nukuković, psihologinja i radim u Centru za mentalno zdravlje, Doma zdravlja Vitez nekih 21-22 godine otprilike. Radim sa djecom i odraslima. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo da sam dio ovog projekta Bez straha kroz život. Na našim ranijim susretima pričali smo o temi mentalnog zdravlja, stresu, rastilova, suočavanja sa stresom, kako ojačati sebe, odnosno naše zaštitne faktore, kako bi naše mentalno zdravlje bilo bolje. Puno puta smo naglašavali i vjerujem da to oni koji me slušaju više puta, a vidim ta draga lica da ih ipak ima više, naglašavali smo da mentalno zdravlje nije samo izostanak mentalne bolesti, kako mi to često mislimo, da smo mentalno zdravi ukoliko nemamo neku mentalnu bolest. Mi smo mentalno zdravi kad živimo nekako u skladu sa sobom, doprinosimo svojoj zajednici i osjećamo se zadovoljni sami sa sobom. To je neki pojednostavljeni način definiranja mentalnog zdravlja. Teme koje sam ja prolazila u okviru ovog projekta sam dogovarala sa gospođom Dragicom, pa jedna od tema koju ćete vi večeras slušati, jer sam dobila povratnu informaciju da je to tema koju želite, jeste ekranizam. Tu ćemo negdje pričati onima koji bi trebali biti naš najveći interes, nas odraslih, a tu su djeca i mladi. Vi znate da je ekranizam rizik s kojim se suočavamo čak i mi odrasli pa pretjerujemo, a posebna priča su djeca i mladi. Ekranizam označava štetan utjecaj svih različitih vrsta ekrana, odnosno zaslona na mozak, na naše mentalno zdravlje, na kognitivno funkcioniranje. Svejedno da li je to televizija, da li je to mobitel, da li je tablet, da li je laptop. Ovaj izraz se najčešće koristi kad govorimo o maloj djeci, kasnije vrlo slični izrazi označavaju negdje bazično isto, jesu ovisnost o internetu, ovisnost o više kompjuterskih igrica ili o jednoj zasebno. Dotaćemo se još nekih tema, ali tu ću negdje ostati za kraj, pošto vidimo da imamo mladih adolescenata, odnosno mladih i poneko dijete, pa ćemo onda na kraju ostaviti jedan dio gdje ćemo se bar kratko jednom temom koja je negdje, rekla bi, najbitnija za njih. Ja redovito zaboravim ponijeti daljinski za ovaj projektor, pa ću sjest, nadam se da vam to ne smeta. Već sam rekla da... odlično će biti ako mi je da nije zablokiralo. Da ekranizam znači označava negativan utjecaj različitih vrsta zaslona, odnosno ekrana na mozak, izraz se posebno koristi kod male djece. Ono što sam uspjela naći, a to je podatak da 70. godina je prosječno dijete počelo redovito gledati televiziju oko svoje 4. godine i to vrlo kratko. Ja vjerujem da se vi sjećate tih animiranih filmova, da bi on trajali 15 minuta do maksimalno 20, a ne beskrajno kao što to djeca danas imaju priliku. Podaci koje mi imamo danas jeste da su dojenčad već u dobi oko 4 mjeseca izložena različitim digitalnim medijima. Roditelji su često nekako jako ponosni na to i misle da su djeca iznimno vješta i sposobna što se nekako snalaze i barataju sa mobitelima, tabletima i laptopima i potpuno se zanemari koji to, o tome ćemo pričati, štetan utjecaj ima na razvoj njihovog mozga. Zaboravila sam negdje na samom početku reći da je naravno potpuno bespredmetno pričati da nama svi ti različiti mediji olakšavaju život. Svi mi značajan dio svojih poslova obavljamo brže i efikasnije upravo posredstvom te nove tehnologije i njenim stalnim usavršavanjem. To nam isto tako omogućava neke naše socijalne relacije da ostavimo u kontaktu s ljudima koji su nam bliski, a negdje su nam daleko. Znači, neupitno je da postoji puno prednosti, ali mislim da moramo biti svjesni svih ovih mana i rizika, posebno kad se govori o djeci. Ono što također imam običaj reći kad pričam o ovoj temi, da kao što ne otvorimo vrata svojih kuća i stanova,
i ne sazivamo sve ljude koji prolaze u blizini i ulicom da ulaze u naše domove i djeluju na našu djecu. Isto tako, doslovno se o istoj stvari radi s tim ukoliko im damo svu ovu tehnologiju bez nadzora u njihove ruke. Samo što u ovom slučaju imate, jako je to masovno i globalno, imate ogroman broj ljudi koji može utjecati na vašu djecu ukoliko to ne nadzorite. Da bi mi to odrasli mogli nadzoriti, mi nekako moramo više pričati o tome, moramo se educirati. Jeli, nerijetko viđam da su djeca negdje prevazišla davno svoje roditelje u tome kako se snalaze na tim različitim digitalnim medijima. No, međutim, svi roditelji to isto tako mogu usavršiti, samo treba malo truda i vremena. Imate ove različite aplikacije koje služe za nadzorenje mobitela, tableta. Koraci su vrlo jednostavno nekako objašnjeni i ja ih osobno koristim, jer meni to olakšava da nadzorim svoju djecu i možete ograničiti koliko vremena će provoditi na nekim različitim aplikacijama ili u svakom trenutku znati gdje su. Naravno da priča o nadzorenju, sad gledam ove mlade i mislim se šta li oni misle o meni. Ne vrijedi na jednak način kad imamo neke mlađe adolescente. Vi znate da je granica danas pomjerena, da se u pubertet, osobito djevojčice, ulaze značajno ranije, čak već je zabilježeno sa 8 i 9 godina, dječaci nešto kasnije. I naravno da u tom nekom mladenaštvu i adolescenciji mi roditelji i odrasli ne možemo primjenjivati iste odgojne tehnike koje primjenjujemo kod mlađe djece. Ko što smo, djeca uvijek trebaju granice, čak i ovi mladi, znači trebaju ljubav, podršku, brigu, ali isto tako trebaju granice. Ali dok kod manje djece smo možda malo čvrši u postavljanju tih granica, kod ovih mladih moramo isto tako biti fleksibilni. Ukoliko samo kritiziramo i postavljamo granice, napravit ćemo više štete nego koristi. S njima nekako moramo puno razgovarati, moramo im isto objašnjavati zašto je ovo štetno i koji su sve rizici. Zaista neće biti dovoljno da im samo kaže to je ne smiješ to i to ti ne dam. Mislim, to je zlatno pravilo da je onda to njima još privlačnije. Ali nekako treba pričati o tome, objašnjavati i negdje na neki način dogovarati sva ta ograničenja. To je kad pričam o ovim mladima u koje nekako gledam. Moja djeca su meni imala običaj reći da sa tim aplikacijama koje ih nadziru narušavam njihova dječja prava. No, međutim, i mi roditelji imamo, vidjet ćete, neke odgovornosti i dužni smo to nadzor kako bi spriječili neku moguću štetu. E, sad ćemo se vratiti na baš ovu štetu o ekranizmu, štetu od ekrana i ja ću priču započeti od ovih najmlađih. Znači, ukoliko govorimo o ljudskom mozgu i koliko je on istražen, veliki broj istraživača bi rekao da možemo reći da je on istražen nekih 30%. Ovo ostalo, znači, još uvijek pretpostavljamo, ne znamo, istražujemo, ali ono što se zasigurno zna i što se pokazalo u velikom broju neonatoloških studija jeste da je dječji mozak u prve tri godine nekako najplastičniji, najpodložniji utjecaju izvanja. Stvara se veliki broj veza između neurona, a to je nešto što nam, pojednostavit ću stvar, kasnije olakšava da bolje pamtimo, razmišljamo, da smo prilagodljiviji, da je naše mentalno bolje zdravlje, da se mi osjećamo bolje, da smo bolji za svoju zajednicu. Uvijek se kaže i da su te prve tri godine važne da se uspostavi taj neki kontakt sa roditeljem ili skrbnikom, ali važne su upravo i zbog toga, zbog ovih veza neuronskih koji se nikad kasnije više u životu ne stvaraju tom brzinom. Ukoliko to tad nekako zaustavimo, činimo zaista trajnu štetu. Kasnije se te stvari mogu popravljati i ispravljati, ali nikad se ne mogu dovesti do tog savršenstva ko kada one nastaju primarno, tamo gdje trebaju. Da bi dijete stvaralo te neuronske veze, razvijalo taj svoj mozak što bolje, potrebno je da ima stimulaciju iz okoline i da ima kontakt sa živom osobom koja o njoj skrbi, naravno s puno podrške i pažnje i ljubavi.
Bitno je da ima te različite fizičke aktivnosti, jer to stimulira psihomotorički razvoj djeteta. Ukoliko djetetu damo da provodi vrijeme, vidjet ćete kasnije uputstva koliko vremena nije štetno, su vrlo jasna. To je drugo što se mi toga ne pridržavamo. Ukoliko mu damo da provodi vrijeme pred mobitelom, televizijom, zaista spriječavamo stvaranje tih nekih neuronskih veza i činimo štetu za njegovo kognitivno funkcioniranje, znači za njegovo pamćenje, mišljenje, koliko će brzo nešto učiti, za njegove emocije, kako će se osjećati. Svi mi u životu prođemo različite stresore i prođemo kroz različite krize. Ove veze i ove prve tri godine su nekako značajne i na način kako ćemo se kasnije prilagođavati kroz te neke životne krize koje nas čekaju. Zbog svega toga je važno da se negdje pridržavamo ovih preporuka, vidjet ćete kakve su oni vremenski, pa onda to uporedite s tim koliko djeca i mladi koji vi znate provode vremena, pa ćete onda vidjeti gdje smo nekako svi zajedno. Znači to da su ekrani štetni nije nešto što smo mi ni psiholozi, ni neonatolozi, ni neko drugi smislili. To su zaista pokazala recentne studije, to je pokazao veliki broj istraživanja na velikom uzorku, kroz puno godina je to praćeno. I znači pokazano je da svakako djeca do treće godine života nikako ne smiju biti izložena ekranima. Nema uopće nikakve potrebe, niti kakve koristi, znači ima samo štete. Od treće do šeste godine se preporučuje da budu izloženi 30 minuta, odnosno pola sata. A djeca osnovnoškolske dobi se preporučuje da su izložena sat vremena. E sad vi svako za sebe neka promisli, neka i ovi mladi promisle koliko oni provode i kako na neki način stvarno uništavaju taj svoj potencijal za rast, razvoj, napredak u punom kapacitetu. Rad na računaru, na tabletu, mobitelu, nebitno, u smislu online nastave, se ne odnosi na ovo, naravno, mislim na način, ukoliko online nastavu imate na način da vaši nastavnici, učitelji, profesori uključe svoje kamere i imaju interaktivni rad s vama. To je interaktivni oblik i to ne nosi ove rizike o kojim govorim. Ne mislim na način da vam pošalju nešto u Wordu ili PDF-u i da to budu vaše zadaće. Znači, ovo su neke preporučene satnice. Vidjet ćete kasnije i kolika šteta nastaje po naše pamćenje i pažnju. Ukoliko mi roditelji nekako ovo isto zanemarujemo, mi zanemarujemo i svoju djecu, a mi to ne smijemo raditi. Obiteljski zakon u Bosni i Hercegovini, iako duže vrijeme nije revidiran i možda nije savršen, uređuje isto ovo zanemarivanje ko nešto rad čega bi roditelj trebao odgovarati pred zakonom. Pa znači, ako mi svoju djecu izlažemo duže nešto bi trebali, mi kao roditelj bi u pravilu trebali odgovarati za zanemarivanje svoje djece. Ja, naravno, nisam za te represivne mjere. Smatram, kako mi se ove djevojke smješkaju, smatram da i roditelji koji to zapostavljaju ne rade zle namjere, nego mislim da nemaju dovoljno informacija o mogućoj šteti, da se možda nekad osjećaju bespomoćno, ali mislim da negdje moraju svi roditelji i ja imati na umu da nam je tu negdje dužnost i odgovornost, da i na ovaj način ne zaustavljamo razvoj naše djece i mladih. Ukoliko roditelj nema način, onda svakako ima različito savjetovanje, edukacija, pomoć neke bliske osobe, kako bi se ovo stavilo u neka ograničenja. Djevojčice se slažu sa mnom, djevojke, dok se tako smješkaju. Sad ću vam prikazati rezultate još nekih istraživanja koja su pokazala da prikazivanje sadržaja za stariju djecu, odrasle i šestomjesečnim bebama ima za posljedicu niži nivo jezičnog i kognitivnog razvoja u dobi od 14 mjeseci. I rezultati ovog istraživanja su meni jako zanimljivi, a to je da učinci ranog izlaganja zaslonu u ovom istraživanju koje je rađeno na osnovnoj školi pokazuje da svaki dodatni sat gledanja televizije, znači mimo onih sat vremena,
Tijekom 29 mjeseci zabilježeno je 7% manje angažmana u nastavi i 6% manje postignuća iz matematike u četvrtom razredu. Vjerojatno je slična situacija i sa drugim predmetima, samo na ovom uzorku su praćena ova postignuća. Znači svako to prekoračeno vrijeme direktno nekako djeluje na vašu pažnju, pamćenje, zapamćivanje i na vaš kognitivni potencijal generalno. Posljedice su također neupitno dokazane. Djeca koja su predugo izložena ekranima počinju da se zatvaraju u sebe, imaju problem sa komunikacijom, govorom, koncentracijom. Mladi rade još jednu stvar o kojoj ću posebno na kraju odvojiti 5-10 minuta da popričamo. Ono što je također pokazano je da upotreba elektroničkih medija smanjuje san i umanjuje isto tako i kvalitet sna. I jasno je dokazano zašto je to tako. Tvar melatonin se negdje smanjuje, a on je zadužen za regulaciju sna pomoću plave svjetlosti iz ovih elektroničkih uređaja. Ono što je također dokazano i kod adolescenata, a još izraženije kod mladih, da dugotrajna izloženost dovodi do nekako povećane pobuđenosti. Odnosno, pojednostavljeno, podiže se razina adrenalina i kad imamo toliko informacija koje primamo sa svih strana koje mi tako brzinski izlistamo, iza toga je sve dosadno. Iza toga je nešto što zahtjeva strpljenje ili čitanje knjige ili neko promišljanje, je vrlo dosadno. I sigurna sam da svi srećete generaciju djece i mladih već, koji nekako samo hoće brza rješenja i samo hoće ono što se može brzo napraviti. Jednostavno nekako nedostaje tog strpljenja, a mislim da su ekrani značajno tome pridonijeli. I ono što je pojednostavljeno negdje najveća šteta, a to je da ukoliko govorimo o manjoj djeci, u ranom uzrastu je naučeno da u ekranu postoji jedan svijet, a dijete za sebe razvija drugi svijet u interakciji i ta dva svijeta između sebe ne komuniciraju. To je nemoguće da i starije dijete nekako shvati i onda se na taj način pravi temelj razdoru samoj ličnosti i to je podloga za niz poteškoća sa mentalnim zdravljem od blagih pa do složenijih koji se mogu kasnije pojaviti. Jednostavno, dijete nema kapaciteta da to shvati da je to samo elektronički uređaj. Ono to prima kao neki uobičajeni način komunikacije. I sigurna sam da često vi koji imate priliku vidjeti djecu koja provode vrijeme na elektroničkim uređajima, da se nekako samo isključe i da to nekako rade uobičajeno. Naravno da to rade i ovi pubertetu i adolescenci iz drugih razloga. Ali upravo zbog toga što je djeci to teško usvojiti i što u ovom provođenju vremena sa ekranima nedostaje interakcija u kojoj se u živoj interakciji mi se nekako prilagođavamo djetetu, bar tu trebamo tako raditi kako bi ono raslo i razvijalo se. Kad on komunicira sa ekranom, te prilagodbe nema. I to dijete kasnije, ukoliko primjenjuje na ovaj stvarni svijet, jasno da nekako ne može komunicirati i da će tu stvoriti cijeli niz frustracija, u najmanju ruku cijeli niz frustracija. Mislim da sam ovo već rekla da je činjenica da od digitalnih medija ne možemo pobjeći, niti trebamo i naravno da oni povećavaju kvalitetu našeg života, ali mislim da nekako trebamo biti svjesni ovih rizika i obratiti pažnju na njih i mi kao odrasli i kao roditelji trebamo preuzeti odgovornost za to, jer to jest naša odgovornost. Najbolji interes djece jest naša odgovornost. Ukoliko to ne radimo, zanemarujemo djecu. Stvar ne treba komplicirati, to je jednostavno tako. E sad, kako sam rekla, da kako vidim ove mlade ljude tu i mislim da je divno da su oni s nama, želim se dotaknuti još jedne teme koja je usko povezana sa njihovom dobi, a jednostavno se masovno dešava i ja vjerujem da su oni već čuli za to ili nekako susreli se s tim.
Mi psiholozi tu temu nazivamo sexting, ne znam da li ste čuli za to, jeste ili niste, nije ni bitno, ali naime, nerijetko se dešava da djeca u ovom ranom periodu adolescencije ili u pubertetu razmjenjuju različite eksplicitne sadržaje preko WhatsAppa, Vibera, Snapchata, ne znam šta li već sve imate, vi znate puno bolje od mene. I onda ta razmjena često uključuje neke vaše osobne sličice. Djeca često šalju jedni drugima sličice u, ne znam, kratkim majčicama ili potpuno nagi bez odjeće. To rade zato što očito u toj dobi nemaju ni kognitivne ni emotivne zrelosti da nekako procijene da to nije dobro za njih. Ponekad to urade radi ucjene, to sve viđam na poslu, ponekad to urade jer se želi nekom svidjeti ili misli da je to način da nekom pokažu svoje emocije, ljubav ili pažnju. Nekad to rade što misli da će to nekom biti zabavno ili smiješno, ali u konačnici se to nerijetko proširi ili taj neko gotovo u pravilu to proširi još na puno brojeva ili adresa. I na kraju je stvarno najmanje bitna ta sličica koju ste vi poslali i sadržaj te sličice, ali ono što se dešava je da to čini štetu vašem mentalnom zdravlju. Vi se kasnije poslije toga počnete jako loše osjećati. Ja na poslu viđam jako puno već odraslih ljudi, moram reći da je to češće ženska populacija, ima i muške, nije da nema, koji imaju 25-30 godina, a negdje neke prve frustracije i prvi simptomi anksioznosti, depresivnosti počeli su već u osnovnoj školskoj ili srednjoj školskoj dobi radi nekih sličnih epizoda. I tad najčešće i djeca i mladi budu dosta bešćutni jedni prema drugima, ali mi odrasli to trebamo gledati na neki drugi način. Oni to jednostavno rade jer nemaju dovoljno zrelosti i zato im o tome treba pričati. Prilično sam sigurna da treba pričati. Meni često kažu da to nisu lijepe teme, pa možda one ne zvuče lijepo. Ali to što mi to ne iznesemo javno, to ne znači da se to ne dešava, ja vam tvrdim da se to dešava. Ja na poslu u tjednu imam u prosjeku 2 do 3 takva slučajeva. Slučaja, znači, radi se djeci iz naših škola, s područja naše općine i nije to samo kod nas, to je svugdje tako. A mislim da je način da to smanjimo, da nekako pričamo o tome i da im i vi roditelji pričate o tome i da im nastavnici i učitelji u školi pričaju o tome i koji su to nekako načini da zaštite sebe. Uostalom, koja su to i neka pravila korištenja tih mobitela. Mi najčešće djeci damo te mobitele u ruku bez da ih nekako educiramo, da oni stvarno nemaju pravo ni druge ljude fotografirati, ni djecu ako im on to ne dozvole, a kamoli negdje onda dijeli te fotografije. Čak ni neke obične fotografije, ni to nemaju pravo ukoliko neko drugi ne dozvoli. Pa bi onda, kako bi u konačnici zaštitili tu svoju djecu, bilo lijepo da kad već dobiju te mobitele, da ih negdje i educiramo o tome. Ja se nadam da ja nisam pretjerala s pričom. A evo sad, mislim da je to u osnovi bilo to što sam ja htjela reći i nadam se da će to negdje sad potaknuti razgovor između nas. Jer na svim ovim susretima koje smo imali do sad sam ja isto puno naučila od vas i čula od vas i mislim da je najveća korist da izgovorimo ono što mislimo ili o čemu razmišljamo. Mladi, da li se vama svidjela ova tema? Da li mislite da sam ja pretjerala s ovim da vas trebaju odrasli nadzoriti?